ti si mu doslovno otvorio cijelu Hrvatsku, mislim, di god si. E, mislim, ne znam, tipa, prodavalo se... 500 tona, ali... I onda, od put je prodaja skočila 100.000 tona, iz Isus, Bože. Jeste <laughs> ono... Toliko dobro da ja dan danas ne mogu jer kao. Ali samo ću ti još jedan korak između reći, jer je I zato tu treba paziti. Ljudi misle da moraju prodati franšizu bilo kome ih pita. Ti prodaješ franšizu onome kome ti dodjeliš. Znači ti kao principal biraš kome ćeš dodijeliti franšizu. Nisu svjesni niti koliko smo mi maleni kao tržište i koliko maleni leverage imaš uh -huh. za nekakvu širu priču pokrenut. Pozdrav svima i dobrodošli u novu epizodu Tipsi podcasta. Jedini podcast koji se bavi gostiteljstvom, kuhanjem i svime ostalom vezanim uz to. Ako ste htjeli inspirativnu biznis priču, danas ste na pravom mjestu. Sa nama je osnivač Surf Freiza i mnogih drugih biznisa, gospodin Andrija Čolak. Dobrodošao, Andrija. I hvala ti što si našao vremena za nas, za naš mali podcast. <laughs> Hvala tebi na pozivu, evo, pozdrav svim koji gledaju. Inače si dobro. Super, odlično sve. Ovaj, a, a, nekako mi se čini da u zadnje vrijeme smo svi u, ono, u full speedu. Mm -hmm. U biti posla ima enormno puno, ekonomija izgleda iznimno dobro, bolje nego ikad i tako, trčiš i tako. Znači pozitivno se što se tiče ekonomije. Pa, gledaj, trenutno stanje je tako, sad šta nas čeka iza brda, nisam nija baš više siguran, ali... Uh, zadnjih godinu, dvije dana, ovo što barem ja pratim svoj sektor je stvarno um. jako dobro. Da, mi smo, mi smo se nekom trenutku sad baš u ono ovom mjesecu malo zabrinuli, jer je nekako, znaš, kad poglaš prošlu godinu i ovu godinu, ne, ne izgleda baš tako, mislim, teško će uopće biti dostić, recimo 10 mjesec prošle godine, možda je to tranzicija s na pa nije, zimski da. period. kako bi rekao, mi možda volimo da budu stvari ono baš idealno linarne, identične, ali u biti nisu, ne, ali da. u suštini kad poglaš ne znam, i, i, i ti si u biznisu neko vrijeme i tako dalje, mislim kad se sjetim onih godina, ne znam, od 2009. do 2013. 14. Uf. Ono je baš bilo teško. Ono. Koliko tako je to da da Danas neko bilo, naš, om. Da, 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 ali tad smo proizvodili brutalna vina, je. znači ovo ovaj slavonski dio, je to, kako su kidali ljudi, to je Dobro berbe. To je bio šo, mislim da je, 2014. bila jedna, jedna od boljih, ma da, da sad ne trbonjam. Ok, dosta u biznisu. <laughs> Na <pravi. laughs> Reci nam dok ja otvaram, evo za te sam pripremio jedan prekrasni organski kijanti mm -hmm. i to DOCG. De Inače je vlasnik koji je organi uh, ne organizator, nego osnivač, uh, skoro se rekao kulta, <laughs> osnivač ekipe koja se bavi organskim uzgojom vina. Znači oni, ajmo reći, pionirist Tako da, Frar je baš od 5000 bocev vsega ovog ima, tako da. Right, mislim, yep. da ćeš uživati. Za začetek, moramo o, o Surfing Frysu. Uh, kako je, kje si krenil? Nekaj sem čuo, da si krenil iz 30 kvadrata. 27. 27. Ništa, mora, moraš na kronološki ispričati jer prosti ako se to već ispriča 500 puta. Šta? Da, ješam, ali nije <laughs> pa vidi, preko 15 godina je prošlo, tako da u biti vraćamo se natrag u 2008. kad smo mi počeli raditi na projektu. 2008. tisuće Da malo mogla... <laughs> bolje. da malo bolje. Ovaj, 2008. Uh, Surfer zna, nije bio prvi biznis. Uh -huh. Znači, surf je došao kasnije. Ovaj, prvi biznis nam je bio koji smo osnovali još 2003. i treće i to ti je bio oglasnik za nekretnine. tad. I to smo ono baš bootstrapali iz teške nule. Ja sam još bio ono student. Aha. I, ovaj, I uspjeli smo tad to bili izgraditi na nekakvu ono dosta dobru razinu u kontekstu, ne znam, 136 stranica u boji, ovako, onako, lijevo desno, mislim smo imali 12 zaposlenih i slično. I u biti 2008. nas je a, kupio plavi oglasnik. Tako da smo, tad sam prvi exit u životu napravio. Wow. Uvijek dobar osjećaj. I onda smo napokon došli do tih novaca nešto. Da, da, da. da. <laughs> I šta dalje, ne, biti... A čekaj, koliko si u tom trenutku, kad si recimo prodao biznis, koliko si tu znao zapravo, ajmo reći to nekoj likvidaciji firme, jel ja si ono, znaš, ono, jel ja si s neke savjetovao ili ste išli nekako na svoju ruku? Nisi se imao tad baš ni s kime previše savjetovat, uh -huh. jer je to i dalje nekakav SME segment bio, M&A je još uvijek bio ono, u nekakvim povojima, ako mene pitaš. Uh -huh. I ovaj, tako da sam nekako ideš, ok, pričaš nešto sa odvjetnicima i tako dalje, taj pravni dio ti je naravno uvijek bitan, da. pokušavaš shvatiti šta znači ta multipla u, ovaj, u valuaciji uh -huh. i kako taj proces izgleda, aha, ok, due diligence će raditi to, ono i tako dalje. Da, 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 da. bilo, je, bilo je u biti zanimljivo, cijelo to iskustvo i u biti enormno korisno, ne? A, ako hoćeš, evo jedna zanimljiva anegdota uh -huh. oko, oko cijele te priče. Ja sam u biti studirao u Kanadi. Ne? I tamo sam otišao dve i druge. I prije toga sam radio kao agent za nekretnine u Rijeci. I dođem u Kanadu i vidim tamo u tom Safeway, u tom njihovom lokalnom ovaj, marketu, na izlazu stoje ti oglasnici za nekretnine, ne? sa fotografijama, ovom, ono i tako. I ovako, gledam, rekao, hmm. Vidiš, ovo je biti zanimljivo. Da. Mi ovo nemamo doma, ne. Ja sam u biti završio prvi semestar, sjeo na avion, vratio se ovdje sa Denisom koji mi je dan-danas partner. U biti otvorili smo obrt jer nismo imali apsolutno ništa para, ja sam sve kurio na faks. Uh -huh. no, ovaj, jer nismo imali tih 20.000 kuna za deo da, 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 da. Dalje. I u biti pokrenuli taj oglasnik za nekretnine u hrvatsku Čekaj, zemljaš. Da. I za pet godina se ga prodao? Da. Ali, pazi sad, pa, onaj, e, smiješni dio svega toga je, stvarno, ono, baš je smiješno, jer a, izdavi, izdavač tog oglasnika u Kanadi ti je imao urede dve ulice ispod mog faksa. I ja sam ti otišao kod njih i rekao, ja sam tu internacionalni student sa ovaj, Douglas College-a, evo desno dobio sam, e, ono, kao, moram napisati paper o, o mm -hmm. vašem poslovanju. I ja sam njih sve pitao i su meni sve govorili kako se to radi. <laughs> I sad pazi evo, ta firma je a, Trader Media se ona zvala i ona je ovaj, u međuvremenu vremenu vlasnik te firme, nekakav čovjek zvao se McBain i odlučio da će je prodat i poklonio 90% toga što je proda, ne znam, u humanitarne svrhe i tako dalje, neka luda priča. A, diviziju Sjeverne Amerike je prodao Yellow Pages, a, ovaj drugi, jer u 22 zemlje svijeta su poslovali, a ovaj drugi dio je stavio na londonsku burzu, gdje ih je kupio Hurijet iz Turske, korporacija, koja je isto tako kupila plavi oglasnik u Hrvatskoj i onda je plavi oglasnik kupio nas u biti. Da. Ja sam Svaka čast, svaka Ono, kompletno ludo, ali... Svaka čast, da. Uh, probaj vino, slovo divno je, baš je ono, top. A čekaj, da li pre nego se nastavimo sa 2008. na budućnost, da li smatraš mm. da ne moraš biti baš, ajmo reći, previše inovativan ili sve već te neke stvari postoje vani? Trebaš samo imat bols da pokreneš. Ja. Da, da ja, to je vrlo slično onome kako ja obično radim. Ja ne pokušavam nikad izmisliti toplu vodu, iskreno ne. znači puno više vjerujem u nekakvu evoluciju i prilagodbu za nekakvo tržište nego revoluciju gdje ću ja sad iz nule nešto napraviti hmm. mislim da ovaj su mnogi slomili zube na tim revolucijama i tako dalje nisu svjesni niti koliko smo mi maleni kao tržište i koliko maleni leverage imaš aha. za nekakvu širu priču pokrenut o, ovaj tako da meni uvijek nekakav modus operandi bio pogledat šta se radi vani i kako se radi vani i obično je tamo dosta naprednije to i razvijenije aha rastaviti, donesti ovdje, sastaviti u uvjetima u kojima ovdje posluješ. Da, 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 I kako bi rekao, nekad mi je neko, neko mi spomenuo, ha, znači ti kopiraš druga. Ja kažem, ne. ne, ja se odem inspirira tamo i pogledam koja su pravila igre. Ne? A u konačnici onaj proizvod koji napravim, koji me inspirirao vani, obično pokušavam napraviti tako da bude bolji od originala. I tako je bilo primjerice sa oglasnikom i tako dalje. Ne? Mm -hmm i tu je ta razlika ona ne. znači neko kad kopira uvijek napravi bljeđu kopija uvijek bljeda ono ne znači da je lošija a u biti ako si se samo inspirirao onda napraviš nešto što je bolje od samog originala kojeg si gledao da znači trebaš imati tu dozu kreativnosti ali apsolutno neku kore neku ideju možeš izvući iz van. ja znam mislim da, da ove ovaj godine sam bio u londonu mislim, tamo ima toliko stvari ti sad ideš, da ideš recimo sa tim ciljem na primjer na 7 dana da. Ja mislim stvarno da možeš ti naći svašta tamo. Ovo što sam ja vidio tih par dana hodajući po centru još ono sa djetetom, pada kiša, žena, idemo tu, tamo, naš ono. Da. Stav, samo da taj način sam uspio ukapirati neke stvari. Apsolutno i kako bi rekao, svijet je enormno velik. I, i, I jako razvijen, i tako dalje. I šteta je, u biti, danas stvarno možeš putovati bilo gdje za relativno normalne novce. Mm -hmm. I to ti vrijedi toliko da to je neusporedio u odnosu kad si ovdje zatvoren u nekako malenom svijetu i sad ćeš ti iz ovoga nešto dobiti. Jako teško. Bravo. Primjerice, evo ta 2008. Nakon što je ta akvizicija prošla i tako dalje, mi prvo što smo napravili, smo sjeli avion. Mm -hmm. Ravno za me. Ok, odlučili smo idemo te krumpiriće, Raj Denis je došao do ideje, jer nekad su u 70-ih je taj neki tip prodavao na, na tamo produžetku rješku korza krumpiriće tim ovaj, tuljcima nekakvim mm -hmm. papira. I, kao, oni me rekao, ajmo krumpiriće, ono, ne, to ti je bilo tako, to je bilo fora, oni ne znam kako je to izgledalo. Ono. A ja sam tad bio, znaš kako, može, ajde. <laughs> šta god da si mi rekao može. <laughs> I, I rekao, ajmo mi pogledati kako rade to po Amerike. I onda smo ti otišli jedno mjesec, mjesec i pol dana smo tamo putovali od koncepta do koncepta i gledali, znaš, kako izgledaju meni, kako izgleda usluga, ok, kako oni, ono, kako u kuhinji rade, znaš, kako je layout prostora napravljen, no pazi, mi iz nekakvog izdavaštva sad idemo u F&B. Znači, on, nemamo ideje šta radimo, realno. Da, da, da. Ali, baš upravo zato je jako dobro tiš pogled. Ok, kako ovi koji znaju, kako oni to rade. I to nam je bilo iznimno korisno. Ono, ne? Da, da. I čekaj, šta se događa? Ono, vi se vraćate iz Amerike, imate neku ideju. Imamo brdo fotki, snimki i tako dalje. Imamo ideju, ok, mi želimo napraviti krumpiriće ti ono, što se ja ne znam, izašao iPhone prvi i ono, oni su kao reinventali phone kao tad to im je bio tagline i onda smo se mi zavljali što mi reinventati krumpiriće, ono, dakle, da, ajde, kao, ajmo napraviti brand koji je broj jedan za krumpiriće. Mm. I ovaj, u biti smo krenuli od ambalaže. Znači, krumpirići su, kako bih rekao, ok, dobra platforma jer ih svi vole. Mm -hmm. Ali u biti suština je, nije šta prodaješ, nego kako to prodaješ. I tu, tu, je bio cijeli trik. Ono, ne? I onda smo napravili tu ambalažu gdje imaš za staviti umake, da. jer smo htjeli riješiti onaj problem. Taj tip u rijeci bi stavio gore, to je onaj stari belgijski sistem, gore bi stavio majoneze ili ketchup, šta si već naručio, i onda ovi gore imaju brdovi, ovi dole nemaju, ta da, ista priča. A u biti smo mi tražili rješenje da možeš staviti čašice tako da možeš dipat. I tu se u biti počela ono, kako bi rekao, unfolded, cijela priča oko ambalaže koja i dalje ima taj cone shape, ali u biti ima umake, pa smo dodali onaj dio gdje staviš čašu za piće, pa naprijed dio za piletinu, ovo, ovo, I tu je u biti nastala, ono, najbitnije kori vrijednost brenda je bila u tome u biti, dan danas je. I kak je došlo do onda ideje o franšizi? Zapravo čekaj, pod, pod pitanje, Aha. Ka, koliko ste dobro radili sa, tim, sa tom jednom lokacijom? Mm. Toliko ono? dobro da ja dan danas ne mogu i razgleda. Ali samo ću ti još jedan korak između reći, jer je dosta bitan, i tada je to bilo van pameti, iskreno, ono, ne. E, nakon što smo se vratili, Aha. gledaj, mi ne znamo ništa, ono, kao što sam ti rekao u gostiteljstvu i slično. Ne? Da, da, da. Nismo mi išli izmišljati sve te stvari. Nikako će prostor izlatniti, recepture za umake, ono i tako dalje. Sa pokojnim barbjerijem smo radili umake, Igor Rukavina nam je jedan legendaran tip iz Rijeke. Nam je radio kako interijer izgleda. Uh, branding i tako dalje. Znači, za, svak, za svaki segment smo uzeli nekoga koji je stručnjak u tom dijelu. Znači, tu ljudi tada, kako bih rekao, naš, mi imamo uvijek ono malo, često puta ljudi kod nas imaju taj komplekt da sve sam mora, a to je u biti totalno pogrešno. Da. Znači, em što pogledaš kako drugi rade i onda još uzmeš stručnjaka ti poslože ono, ne? Moraš dosta tu maknuti taj ego sa strane. Da, da, da. Anyways, uh, Uglavnom, da ti odgovorim na pitanje, taj prvi objekt je u Rijeci bio 27 kvadrata, on ti je u prvoj godini u prosjeku imao 1000 transakcija na dan. Znači, to je bila kompletna luda. A je, koja lokacija je bila? To ti je bilo preko puta pravoslavne crkve, znači čak niti na korzu nije bio. Sa krive strane ceste, ovo. Ali... Uh, cijeli trik je bio u tome, da ja se sjećam taj dan, ja sam ono, sam studirao marketing, pa to, tu sam doma, ja sam ti napravio nekakve letke gdje je pisalo uh, uzmi prijatelja, dođi u Surfen and prize i za jedan kupljeni po free, drugi ti je besplatan. Jednom vrlo bitnom stvari, ovo možeš iskoristiti samo danas. I tu ti je bio onaj, onaj sa datumom koji Ja sam ti zašao na Korzo, to je 50 metara od lokacije gdje je bilo, i samo počeo ljudi, ljudima dijeliti. Kao, evo tu ti za besplatni pomfri, besplatni pomfri. Ja sam podijelio jedno 30-40 komada i išao natrag do surfa po novi snop letaka. I pogledam, ono, 20-30 ljudi u redu stoje, unutra kaos. Znači, ono, ovi ne znaju šta rade, ko ovaj na kasi, znaju, ono, to ti tako je glava. Da, da. I onda brzo uštimava i ono, i koji za to radi. E, onda se dogodi onaj najveći efekt ove koje si doveo na letak, oni su to kupili izašli van i nastavili šetat korzom noseći te naše ambalane. I sad svi drugi vide šta ti je to i sad samo se slaže jedno na drugo. I to ti je nama red znao biti satima. Satima, satima. Znači da je McDonald's u Rijeci tad bila, nek, neku informaciju koju sam tad dobio bila pra, uh, pala prodaja pomfrija za nekih 60 20-90%. Ljudi bi ti došli kod nas po pomfriju, tiši tamo po buri. Wow. Ne. Jesi gledao film The Founder? Nekoliko. Ja isto. Ja, isto. Ja, isto. Ja, isto. Dobar. Ja, jako dobar. Jako dobar film. Ja, to ovoga... Dobro, doćemo, doćemo mm. do franšize. Uh, a kako si, kako si se... Kako si odabrao ono koji će idu? Znaš, ono, jeste puno testirali? A, ili je ja. to ono... Da. Uh, <clears throat> jako puno. Znači, mi smo prvo mislili raditi sa svježim krompirom. Mi mislili da je to način kako se to radi. Onda smo išli kod tog do, do odlek ili tako nekako se čovjek zvao kao hrvatski kralj krumpira, on je uzgajao krumpire. Ne? I onda smo, ne znam koliko, 14 različitih sorti donosili, pa to testirali, pa ovo, pa ono i tako dalje. I ti je bilo dosta problema. Ti ako hoćeš dobar pomfri napraviti, dobar pomfri prvo i osnovno dugačak. Da bi pomfri bio dugačak, ti moraš imati velik krumpir. Znači da moraš imati dobru kalibraciju, ne možeš imati ja mali, ja veliki, ovo i tako dalje. Onda ti je jako bitan sastav. Ako ti krumpir ima jako puno vode, a kad ga staviš u ulje, ta voda izađe van, uđe ulje i onda ti je moh. Nije dobro. Mm. Mora ti ima iz, izbalansiran skrob i šećer. Ako ti ima previše šećera, kad ga spržiš, onda ti zla onako jako smeđe. Jer je to karamelizirani šećer. Ono ti to djeci ne sviđa, jer im ne zla lijepo. <laughs> I tako da, znaš, što ti ono, to ima o tome možeš pričati sad. Znanost cijela. I pazi sad, mi nismo niti otvorili, nas je kontaktirao čovjek koji je zastupnik ovaj, za McCain u Hrvatskoj i rekao, ja sam čuo da vi otvarate nekakav pomfri bar. Ja kažem, da, kao ono, izvolite, mi vam imamo jedan izvrstan proizvod koji će vam sigurno biti ono odličan. Ja kažem, gledajte, ono, mislim, mi radimo sa ovim svježim krompirom. Ono. I ovaj mi kažem, ej, vjeruj mi, moraš probati ovo ono. I, kako sam ti rekao, tih dana sam bio, ma može, nema problema, ja sam joj rekao, slušaj, mi ćemo staviti ovdje svježi i ovdje ovaj vaš. Pa šta ljudi budu birali, tako će biti ono, ne? Mm. I oni u biti došao sa tim legendarnim proizvodom, taj frying dip koji u biti ima taj žljebasti oblik, koji je biti izvrstan za umak i tako dalje. I mi smo to stavili, znači u roku od tri dana preko 90% naruž bi bio taj. s druge strane, Pazim, mi u prostoru imamo gulilicu krumpira, ovo, ja ne znam šta ću sad sa time, jer on mi dolazi gotovo. Da, da, da. I tako da, tako da to ti... Čovjek bila. ti rješio problem. Da. To je, to su najbolja to su najbolji proizvodi. Da. Proizvod koji ti riješi problem. Tako. A ti u tom trenutku možda ni ne znaš da ga imaš. Ti se mučiš ono, e, koja sorta, joj, kalibracija. Da. Ko će to govoriti? Ko će to... I on je meni tada objasnio, ja kažem, gledaj, tvoj proizvod je dosta skuplji od ovog krompira. I on kaže, da, al kažem, ne znaš baš previše. Rekao, <laughs> okej, okay, ti moraš uzeti u obzir, ti kad radiš sa svježim krompirom, prvo ga moraš oguliti. Ti kad ga oguliš, on ti je već to izgubio 20%. Znači, kila krompira više nije kila, mm -hmm. već manje. Onda kad ga narežeš, ako ostanu mali komadić, ja si tu još izgubio. Ako ti je pun vode, kad ga staviš u ulje, vrlo brzo ćeš potrošiti ulje, pa će ti trošak ulja narasti. Tako da, tako da postoji cijela znanost koja se se prodavač je bio, Da, izbiš I jel dan danas radiš sa... Da. U cijelom svijetu. Mislim da, isti su Da. Još su uvijek isti. Da. Wow. da wow. Tako wow. da, eto, to ti je tako otprilike izgledalo. I šta se događa, šta se događa nakon te fenomenalne godine? Pa gledaj, znaš kako ti je kod nas, ono, znači, ti kreneš sa nečim i ukoliko to postane popularno, svi žele biti dio toga. Mislim, ja ti ne moram pričati koliko su se nama prvo smijali, mislim, tu neki ljudi mislili da sam ja malo i zvizno, ali kod nas, imao si nekakvu ono, firmicu si ozbiljno posložio koja je izdavala nešto ozbiljno, nekretnine, ovo, ono, i onda, e, šta ćeš sad, prodo si, ja kažem, ne, imamo ideju, kao neke krumpiriće ćemo, ovo, <laughs> Uglavnom, vrlo brzo, znači mi smo ti otvorili 22.2009. taj prvi u Rijeci. Mi smo već to ljeto bili krcati, pa ja bih rekao možda jedan čovjek na dan u prosjeku bi došao, ušeto unutra i pitao, prosite, tko je vlasnik ovdje i tako dalje. Mi bi ja obično tamo bio ili Denis ili neko i je kao ono, ja kažem, ja sam, kao ajde možemo ovo napraviti u Zagrebu, u Splitu, ovo, ono i to. Mm -hmm. I tu sam skužio, čekaj malo, ne? znači, je, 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 biti to se treba franšizirati. Jer naš svi ti nude nekakve joint venture, -e, ovo, ono, jer niko ni ne zna za model franšize i tako dalje. Ili ono, naš kao, platit ću ti 10.000 eura, ti mi objasni kako se to radi. Mm -hmm. A, u biti to pogrešno, ne. Poviš, da. Tako da ovaj, onda sam se ono sjetio, ok, to treba franšizirati. I onda što ti danas i jedino što si mogao tići na Amazon. <laughs> how to franchise, how not to franchise, naručić knjige krenu čitati. Aha, entry fee, roy fee. To ti bio. I šta sad znači franšiziranje? Ja želim postati tvoj partner. Šta to znači za mene. Pa gledaj, u suštini, svaka franšiza ti se svodi na tri osnovna elementa. Broj jedan ti je brand. Znači, ti dobivaš prava za radit sa, sa tim brendom koji je već, ajmo reći, etabliran na tržištu, koji je dokazan i tako da. dalje. Zajedno sa njim dobivaš kompletni vizualni identitet, sve standarde i tako dalje. I moram ga točno tako napraviti prema tvojim uputama tako. od interijera, što god. Tako. Znači, imamo ti knjige standarda za arhitekturu, za vizualni identitet, za komunikaciju i tako dalje. Ideš, Miško. A... Dobro. To radiš samo zato jer daješ ono što je dokazano. Da. Znači, da čovjek ne luta bez veze i tako dalje i zbog toga se u ovom slučaju tvoja investicija u, o, o, u, u takvu jednu franšizu biti smanjuje se rizik. Jer ne moraš testirati nešto što ne znaš da li će proći. Nego investiraš u nešto što sigurno već prolazi na tržištu. Uh -huh. Druga stvar koja ti je bitna, ti je cijeli know-how. Znači, to ti je srce svake franšize. Znači, na to se sve svodi. Aha, okej. Okay koji krumpir, po kojoj cijeni, na kojoj lokaciji prostor, koja oprema unutra, koja rasvjeta, koja vide u ovoj stolici, sve se mora znati. Svaka receptura od svakog umaka, kako se radi promocija. Evo, ne znam, ovi leci što sam ti sad ispričao, koji šme, jedan od elemenata. E, I tako dalje, i tako dalje. Znači, obično jedan dio tog suporta dobivaš u onome što se zove operations manual, znači imaš jedan playbook gdje ti je to sve napisano, objašnjeno fotografije, videe i sve, tako dalje. Da. Drugi dio ti je obično ovaj, vezan uz takozvani franšizni trening. Uh -huh. I obično ti taj franšizni trening ide iz dva dijela, znači prvo biš uh, išao na nekakvu postojeću surfnet ride lokaciju i prvo je par dana tamo sa nekakvim postojećim franšizerom. Evo primjerice, ove godine smo otvorili Saudijsku Arabiju. Ja sam prošle godine u ovo vrijeme, taman našeg franšizera iz Saudijske Arabije, vodio u Njemačku. I on je provio par dana u Njemačkoj sa našim uh, franšizerima iz Njemačke, na eventima, na ome, na onome, gdje su mu pokazali sve. Od toga kako se čisti friteza, do kako se poslužuje, kako, kako, kako skladištiti i tako dalje. I on je već tu dobio vrlo jasnu ono, okvire, operacija, svih kako. Da, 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 Drugi dio treninga je obično kad ti kao franšizer si spreman za otvoriti svoj objekt. Znači, našao si lokaciju ili event ili ovisi koji informaciju uzeli i tako dalje. I onda naš tim dolazi kod tebe i taj kritični dio početka poslovanja smo uz tebe i, i, i ono, pomognemo ti x dana i tako dalje da prođu sve te kritične ono, ovaj, točke i tako dalje i onda nakon toga bit ćeš dalje sam. Uh -huh. Znači, brand, know-how, treća stvar je support. Znači, nakon što si ti operativan i sad ti radiš i tako dalje, vidi, bilo što da ti zapne ili tako dalje, imaš koga za naziv. Uh -huh. Znači, sam koliko je teško kad pokreneš posao i sad, u neko si sa i di, kamo šta. U slučaju franšize uvijek imaš tog principala, nazvaš, e, slušaj, kako ovo ili kako da. ono čak i ne samo taj dio, nego i element R&D-a. Znači, ne moraš se ti izražati sa time, nego obično principal je taj koji, ne znam, novi proizvod, novu promociju o, istestira kod sebe. Da, da. Vidi kako funkcionira, standardizira, pošalje franšiznoj im Sve je s razlogom. Da. Tako da, mislim, to ti otprilike tako nekako izgleda, ne. E, suština svega toga ti je e, da je u biti jednostavno manji rizik investicije kad ideš kroz frašizu nego kad nešto pokrećeš iz nula. Da nama x ljudi došlo, ma, ja ću sam to napraviti. napraviti. I gledaj, ja mislim da mi smo do sad naletili na preko stotinjak nakov koncepata sur. Mm. Mislim nekih 90% njih ne preživi prvu Jel oni isto žele napravi frašizu evo? Pa ne, ne znam, ono, ja, većina njih ne ide sa idejom da će napraviti vjerojatno franšizu, nego on će napraviti taj svoj, on će isto trafi, šta ću ja njemu plaćat, neće on, me, ono, ok, super, on nema problema, ono, ako ti treba pomoć, javi, ono, ne, ja imam takav stav, nije problem, ali ljudi, kako bi rekao, ja razumijem da to izgleda kao vrlo jednostavan koncept, ali ono, vrag je u detaljima, ne. A, da, li, da li, na primjer, ja mogu otvoriti franšizu, to jest Surfer Fry u Zagrebu? A u načelu ono, teoretski da, iako uh, Brend se u zadnjih 15 godina jako profilirao m, gdje u biti najbolje performans daje. Ono, ne? I taj performans u biti na kraju se pokazao da je jedan od, ja bih rekao, u svijetu najboljih koncepata za evente. Uh, tipa utakmice, uh, koncerti, festivali, street food festivali itd. Jer ima nevjerojatno velik output. Znači u nama ti evo baš ovi franšizeri iz Njemačke drže rekord, na eventu svakih četiri i pol sekunde jednu porciju izbacila. To malo možeš, ne, dobro oni su stvarno strojeli, ono stvarno im skidam kapu, ono, ali to ti je uigrano, naš, to je ovaj stoji za katom, već u ruci drži, ono, zavrati ostatak, da li će mu platiti sa pet eura ili sa deset, pomakne ga ovdje, ovaj mu stavi po free, pomakne ga ovdje, dva umaka, ti si ne, sljedeći. Vozi Da. I tu je ta prednost jer e, e, kad uzmeš jako dobar output, znači enormno veliki, jako brz, u kombinaciji sa praktičnošću ovaj ambalaže tipa za evente, znaš na stadionu kad si ili negdje pa nešto moraš držati, ti nije A Ovo ti lijepo sve stoji na miru. Kako dobro je. E, to, evo, to ti je to. Tako da ti mi, ono, definitivno izbjegavamo lokacije poput, ne znam, tipa trgovački centar, ono food court i to. Evo, to ti je tipičan primjer. Probali smo nekoliko puta, to ti je ispala katastrofa. Zašto? Zato jer a, u food Cortovima prvo i osnovno imaš enormnu ogromnu konkurenciju. Da. Broj dva, navika kupaca u food Cortovima je da jedu cijeli obrok. A mi smo negdje između sneka i obroka. Uh -huh. Broj tri, ljudi tamo sjednu i jedu. I ti kad njima poslužiš onu našu ambalažu špičastu, i on sjedne za stol, umjesto da je udušenio s ambalažom, koji idiot to napravio, znaš, ne može da da, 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 I to ne funkcionira. Kuž, kuž, Sjajne čovječe, je. Mislim, iskreno, impresivno. Baš <laughs> Kak, pazi ti, kako to sad nekom izgleda jednostavno. Da. A koliko je zapravo tu posto. Da. I ovo je vrh santele. A kako si, na koji način si tražio part, jesi ih tražio partner ili su ti se jednostavno javljali? Govorim sad za internet. Da, pa vidi, ja ti uvijek kažem da mi teoretski nismo prodali nijednu franšizu, svi su došli kupiti. Najčešće kako se to dogodilo ti je, to je velika prednost Hrvatske što smo turistička zemlja. Mhm. I mi smo ti počeli imati te po plažama i tako dalje po turističkim mjestima i dan danas se u Hrvatskoj fokusiramo na taj dio. I onda ti dođe čovjek bez veze lupan iz Čilea na godišnju Hrvatsku, kupi vizi, me, kako je ovo bi bilo kod nas super. I na ambalaži naravno piše like our business, contact us for franchising i onda ti se on javi i tako dalje. Tako da smo ti mi enormno puno upita u biti dobili kroz ovaj kroz jednostavno ljude koji su bili turisti ovdje pa su zainteresirali. Mm -hmm. e, to ti je jedan kanal. Drugi kanal ti je uh, digo se hajp oko tih krumpirića, jer jednostavno je tako, fora je ona da neko napravi krumpiriće i sad to počinje nekako rast, neočekivano je ona, da. Pa su onda to počelo izlaziti u medijima, pa su naši ljudi koji žive u nekoj drugoj zemlji to vidjeli u medijima, pa ih je zainteresiralo, pa onda imamo i, i, i tu vrstu franšizera, gdje je neki naš čovjek koji živi sad, nebitno ono, gdje pa mu je fora dovest nešto iz Hrvatske. Mm. A dobro jer je franšizni model pa je sve definirano i tako da o, i onda imaš isto tako franšizne brokere. Ima smo se tek kasnije ono, susreli i počeli raditi. Nismo imali pojma. <laughs> A to ti u biti ono, firme ili pojedinci nebitno koji se bave brokeridžom franšiza. Traže ti stalno nekakve nove koncepte. S jedne strane, s druge strane imaju baze potencijalnih primatelja franšiza i rade nekakav matchmaking. Stari ja. Mene 2012. prvi put baš taj jedan broker kontaktirao. Amer jedan. I kao možemo na kolo, ovo preko LinkedIna. Pa da, naravno, ovo i sad nešto smo popričali. Kao, dobro, ok, hvala ljepa. I on mi se javio natrag tipa 2015 ili nešto tako. I on se kao, kao, kao se da, ono, neš. I on kaže, sad ste spremni. Neki tri godine nas gleda. Nemoj zeta. Da, sad ste spremni da li vas interesira, ne znam, Middle East. Kaže, gledaj, mene zanima sve. Da. I, I, onda nam je doveo franšizera koji je uzeo za Kuwait i tako dalje. Poslije smo Indiju preko njega prodali. Indiju? Koliko tamo ima lokacija? Ne, ne, imali smo... Ovo isto jedna priča, svašta čovjek doživi. <laughs> Od tamo nam se javio čovjek koji je htio... A, Pričamo o Indiji. O Indiji, da. Okay. Znači, u, u gradu Hajdrabad a, cur ne I došao je preko tog brokera i tako dalje. I sve je to bilo super. I, uglavnom, on je nas kontaktirao. Rekao, vidi, mi želimo ono, Hajdrabad i ekskluziva. I njemu je bila užasno bitna ta ekskluziva. Ono, ja sam okay, ono, dobro. Mislim, znate kako ono, ekskluziva obično košta nešto. I ne, no. nije problem. Rekao, dobro, ok. I, ovaj, i uglavnom, mi smo ono, dali ponudu, ne bi sad o ciframa, ono, čisto radi profesionalnosti, ono, kako bi rekao, to doba, meni to ono, dosta konkretno bilo. Ne? Ni čovjek je pristoj, nema problema, potpisali smo ugovor i tako dalje, idemo sa prvim objektom koji je bio taj mobilni, ispred tog nekog tamo kao entertainment centra, ljevo desno, sve to super, ništa, ja dole, otvaranje, trening, ovo, ono, to sve i tako dalje. I super, to smo otvorili. Indija je planet za sebe, ano, otvore taj kulturošnji I, ovaj, I on ti je radio, pa ne znam, možda mjesec dana i gotovo. Ja gledam i sad naš, ja ga kontaktiram, ništa oni ne odgovaraju, ni, ni ništa. Sad zovem natrag ovog brokera, ja kažem, čuj, čuj se više, ni ne ništa, ono, mislim, ono, ne, ne kužim, ja smo mi nešto pogrešili. Kaže on, ne, ne, ajde provjeri ću malo, gledaj ti imaš ugovor i tako dalje, on ima development schedule, znači ako neko uzme ekskluzivu na teritoriji, onda ima obvezu da će otvoriti određeni broj lokacija u nekakvo određeno vrijeme. Ne, mm -hmm. znači u prvoj godini dvije, pa ćeš pet, pa ćeš i tako dalje, ne. Kaže on, gledaj, on ako ti ne prati development schedule, on gubi ekskluzivna prava i gotovo. I ja kažem, dobro, ok, I, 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 i opet ništa se tu ne događa. Ja zovem opet brokera, ja kažem, čuj meni, je ovo glupo, ovo je platio, našo ono. I on kaže, gledaj, novci ti ostaju kako god, on ti je to kupio jer se prijateljima, htio pohvaliti da je vlasnik nekog evropskog brenda. Maj daj. Stvarno? Najstvarno. Znači, frajer ima lovo, nije običaj problem da. lova očit. Producenti onih Bollywood filmova, ima neku IT firmu. On... Da. Kaže čovjek svašta po poput. Nemoj me. E, ja zanima me uh, u tom franšiznom modelu poslovanja, jesam se lijepo izrazio, yes. uh, koliko, mislim, ako se ovdje o tome smije pričati, kako se dijele ti postoci zarade? Da, da, pa to vidi, franšizna industrija ti je to vrlo transparentna, znači tu ti nema naja stvari da se u rukavicama drže i tako dalje. Uh -huh. Znači, ti u suštini debi, primatelj franšize plaća nešto što se zove entry fee. Entry fee ti plaća jednokratno kad potpišete ugovor. Obično ti ugovor na 10 godina. I to je nešto što sad može koštat bez veze lupan eura, 10, 20, 30, stop. Ovisi o kakvom konceptu se radi i tako dalje. On to plati broj jedan jer s time dobije prava na brand. Uh -huh. Broj dva da bi pokazao zbiljnost, ko što Ameri kažu, skin in the game. Uh -huh. Broj tri iz perspektive davatelja franšize ti je to element koji znači pokazuje ozbiljno okay, o, o se moramo potruditi, a druga stvar je da ti to pokriva inicijalne troškove treninga i tako da. Da, moraš da, da. Eh. da. Međutim, to ti nije nešto od čega ti živiš jer očito ovaj, postoji trošak. Uh -huh. uh -huh. Druga stvar koja je najbitnija i od koje ti većina franšiza je u biti živjeti je nešto što se zove royalty fee. I royalty fee ti se veže uz postotak od prometa. I taj postotak od prometa ti je najčešće nekakav prosjek industrije ti između 4-7% od prometa. Znači ne vežeš se uz dobit, jer neko može napucati troškovi i reći ne, nego se vežeš uz uh, prihode. i ovaj gledaj, prosjek je između 4 i 7 nekih tipa moji klijenti znaju imati po 12, 13, 14 ili visi kakav je koncept. Naravno, Gledaš koliki je postotak uh, uh, u prihodima u odnosu u dobiti, ono ne? I to tu negdje se onda namjesti. Ne bi li isto tako povrat investicije primatelju franšize najčešće bio unutar tri godine. Uh -huh. Tako da ne znam, bavim se tim konzultingom ovaj, za franšize, projektiranjem franšiznih sustava, to ti je jedan element na početku koji se omak postavlja. Znači, uzimaš nekakve okvire, aha, ok, znači, porat investicije mora biti, kolika mu ibi, da, koliko će to biti ekvivalent u prihodima, ovako, i tako dalje. Znači, ja kao primatelj franšize, ja kupujem i friteze, sve ovo gosti skoprimo što mi treba za, recimo, taj prostor. Tako. E, ne znam, najmodavstvu dajem toliko, toliko, da. ako sam blaba bla, bla, plaćao. Pošljavaš ljude naravno, Znači, platiš entry fee, imaš capex investiciju da to sve postaviš. Prvo punjenje sa robom, ono, zaposliti ljude, platiti najam. Znači, sve ko da radiš bez ikoga u kontekstu financija, ono plus entry fee. A krompire i umaka kupuje od tebe? Ne. Ne? Ne. E, mi smo izbjegli, apsolutno to ispravno, bilo kakvu ideju te centralne nabla zato jer to košta jako puno i vrlo je neefektivno i tako dalje. Oni u našoj kupuju krompire od istog našeg proizvođača, ali po različitim zemljama od distributera koji je tamo lokal. Da, da. Znači mi mu to obično odradimo, taj dio logistike posložimo da, da je to sve spremno. Znam ti gospodine iz McKayna, je daš? Imam tija ja krompiriće, vidi čovjeka sad. Da. Do, ti si mu doslovno otvorio cijelu Hrvatsku, mislim, di god si, tako? E, ja sam zaboravio koje su brojke bile, ali da, ona tipa prije nego što smo mi uveli taj proizvod, on je već bio na, na tržištu neko vrijeme, tipa godinu dana ili nešto tako i bez veze, vjerojatno ću reći pogrešne brojke, ali čisto radi nekakvih omjera, uh, mislim, ne znam, tipa prodavalo se 500 tona, ali. I onda odjedan put <laughs> je prodaja skočila na 100.000 tona. Is Bože. Ne, ne, to je smiješno koliko te količine mogu ono poludit doslovno. Ja se sjećam, mi smo tad sa tim prvim objektom, e, a meni je bilo stalo do kvalitete. Ketchup je bio od Heinz. Ne. Ja smatram da je Heinz ketchup, Heinz ketchup. Je, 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 da. E, mi smo ti ispraznili sav Heinz ketchup u Hrvatskoj. Sve za. Bože. Da, te količine koje su išle, to je bilo strašno. Znači, tisuću porcija svaki dan, Mislim da nam je normativ 32 grama za jedan, neko je naručivo dva. da tako iz dana u dan. Znači došao je ovaj tip iz Hanza, neki iz Mađarske, došao je šta se događa. one je bag in box mu pospisao. Da, da, da. To ti je bila baš zanimljiva ona faza. A jesi ikad ono u tom konceptu razmišljao, znači imaš, imaš krompiriće, kečap i za to nije samo majonez, ali tako, to je neki drugačiji malo umak. Ketchup, majoneza, onda no smo imali još 12 drugih umaka, to nam je pokojni barbjer bio posložen. I oni su bili bestselleri, mediteran, začinsko bilje i tako se. Sijem, imaš, uh, imaš uh, osnovnu namirnicu. Da. I, i sad ti ćeš da. Da, i onda ti naš dođu dvoje, cura i dečko dođu i ovaj uzme mediteran začinsko bilje, ova uzme, nemam pojma, draku i nešto I onda probavaju u Da, da, da. Fenomenalno, nešto? Fenomenalno. I koliko sad uh, država postoji surf and Pa gledaj, mi smo u biti, ono, stvarno smo bili nadrajsali za vrijeme covid tako da je nama, ono, dosta smo otišli u natrag, izgubili smo dosta tih tržišta iz razloga što je puno franšizera vezano uz event industriju. I to ti je naš ono, to je bilo baš ono, da, jako teško. Znači, ja ne znam, tipa Južnoafrička republika, ajde sad je i lončamo napokon, ali viš, kraj 2024. Mm -hmm. Oni tri godine nisu imali event. Stadion je rad. <laughs> tri godine? Tri Znači, to, u to vrijeme normalno da ljudi, ne, tako da evo, izgubili smo to, Jordan, Irate, Čile nam je otišao u to doba, onda ti dođe ovaj rat, izgubiš Rusiju, u Rusiji smo imali na u par lokacija, tako da sad smo se ono smanjili i sad ponovno polako, evo sad ponovno ide Kuwait, eh, Afrička republika, ono, uglavnom gledaj, eh, bili smo maksimalno ja mislim 19-20 zemalja, sad smo tu negdje oko desetak, ali uh -huh. ono vratit će se to samo, kažem ti, ono ne, to je baš Amerika. Pa Amerika, ono, to je opet priča za sebe, tamo smo, ovaj... Kako je došao Covid i sve stalo, ja sam tad baš bio ono kao, teško mi je biti na miru, ono, ne. I, a, stvarno nisam imao šta za raditi. Uh -huh. I, ovaj, i onda smo, ono, što šta za izgubiti, ja sam u biti krenuo raditi, taj da idem nekako naš put do Amerike i tad je stvarno ono, čuj lockdown, svi su ti doma, ti si mogao doći do bilo koga, Znači, preko LinkedIna, Mm -hmm. Ja sam ti za taj nek, neki, nema pojavi kako se to zove, uglavnom ono koji ti na Linkedinu kontaktiraju tvoje ime, pa kad netko odgovori onda ti kao nastaviš komunikaciju, ne? Mm -hmm. Ja sam odradio, ja mislim na 400 kontakata, od tog jedno 140 ili 160 kolova, da bi došlo do jednog tipa kojim sam to prezentirao, kao to mi imamo on gdje je Desna, Evropa, vama tamo. I ovaj, rekao, na šta, ti moraš pričati sa mojom bivšom šefom. I onda me spojio sa Kerry koja je naša CEO za Ameriku i, i, tu je krenula cijela priča sa Amerikom. Mislim, Amerika je stvarno ono, sigurno najbolje tržište na svijetu, daleko, znači sve zajedno nije ni blizu jedne Amerike. Ali isto tako nosi sa sobom taj jedan zahtjevni element jer je iznimno regulirana, znači ima baš zakon o franšizama ostatak svijeta više manje nema. I to između ostalog i košta. Znači, primjerice, ako želiš sad franšizirati u Americi, ti moraš imat nešto što se zove FDD, Franchise Disclosure Document. I to ti je 20 i nešto na dokument koji košta realno jedno 100 dolara. Samo. Ma da 100 tisuća dolara. I onda imaš state registration, znači za dobar dio država unutar Amerike se moraš registrirat kao franšiza. I svaka država. I tako dalje, i da. tako dalje, ono ne. Tako da to je jedno, ono, it's a different animal, što bi rekli. Ne. Tako da mi smo tu napravili taj deal, ne smijem spominjati, nemoj se ljutiti na koji lanac je u pitanju, jer se nam to dobio po nosu poprilično radi toga, jer oni moraju svaki put apruvati ako to neko spominje, ali nas iz medija. I, tu se to dogodilo. Zanimljivo, brend se ne zove u Americi Surf and Fries, zove se Surf and Chicken. Da, da zbog ovog uh, f, f, fry, fr, surf. Surf ček. and turf. Da, da, da. Znači, imali smo enormno puno problema jer ljudi misle da je u pitanju riba. I onda smo u zadnji tren mijenjali taj naming. Uh -huh. I u biti koncept je bitno, bitno drugčiji, ono, ne. Da, kužim. A jel... Jel McDonald's ima sličan sistem? Da, svi ti imaju više manje. Znači, to je ono by the book. Znači, tu ne izmišljaš to po ono, Ovo što sam ti rekao, entry fee, royalty fee, povrdu toga zna biti ovaj marketing fee 1 do 3% i tako dalje. Ali otprilike to, to sve vrlo slično funkcionira. Ideja je u biti win-win. Znači, neko sa svojim kapitalom naravno širi tvoj brand, ali s druge strane ti mu daješ nešto s čime je njegova investicija neusporedivo manjeg rizika nego da to ide raditi samo. Ili... No, da, pa ne, misli, tebi, ti doslovno dobiješ čovječ, dobiš pakiranje, dobiješ recept, da. dobiješ branding, dobiš kompletan brand u svemu tome da. i krećeš raditi. Znači, moraš imati moraš radit i moraš imat da. lovu za start. Tako. Tako da, više manje, to sve je vrlo slično. Spomenuo si The Founder i on jako dobro tamo Absolute. objašnjava. Da. ovaj, E, e, kako, to, kako je biti bila ta priča i nevjerojatno koliko stvari se možeš poistovjeti kad si u franšiznoj industriji, tipa na početku kad krene franšizirat, krene od e, nekakvih bogatih investitora iz onog golf kluba ili šta već je, Ne? Mm. I prvo što zna je da oni unutra stavljaju proizvode koji on nema na meniju, tipa chicken burger ovo, i ne može im ništa. Da, da, da. da, da. Tako ti nama isto Tako, <laughs> a? je gore ti je krivog franšizera. Mm. I zato tu treba paziti. Ljudi misle da moraju prodati franšizu bilo kome koji ih pita. Ne. Ti prodaješ franšizu onome kome ti dodijeliš. Znači ti kao principal biraš kome ćeš dodijeliti franšizu. Tako, a okay. da to je tebe vjerojatno u početku isto malo... Ma, gledaj, ti u početku ti si ultra sretan jer neko to želi. Onome. Ma nema problema, ajme, super. Znači, ideš sa tim nekakvim stavom koji je kompletno pogrešan. Jer prvo što shvatiš je da većina ljudi koji su ti došli su prvo jasno podkapitalizirani. Znači, ako tebi treba da za 30.000 eura za otvorit, ti to ne možeš sa 12 napraviti. Te balkanski ono elementi pa iz prometa ćemo, pa i... Da. To je samo problem. Naš, znači, pa na krivoj lokaciji. Pa smo imali jedno koji, znaš, jednostavno nije imao vremena za bavit se tim. I on mene zove na pagu otvorio. Ja on kaže, čuje, ovo slabo idealno ono, reko, ajde, ono, ne znam, vidjet će, ja u auto i tf, na vidiš sad. Ja dođem, ovo zatvoreno. Niti nisu otvorili. Ja kažem, pa slušaj, ono. <laughs> da, da ti kažem, ovo, nisu, a, studenti, ovo, ja kažem, pa slušaj, ti se moraš brinuti o tome. Pa nisi ti kupio stroj koji stisneš dugme pa ti izbacuje novce. Da. Bože dragi. Koji, tako da to su ti elementi, znaš, da li ima dovoljno novaca, da li dolazi iz tog backgrounda, FMB, da li ima dovoljno vremena za posvetit se tome. Da li je takav igrač da želi biti dio nekakve priče? Znaš, kad ti dođe neko i sad, znači, ja bi tvoju prašinu, e, super, meni je to odlično, ja kaže, super, hvala, ajde, baš mi je drago. Kaže, e, ali našta? Ja ne znam da Još kebap stajimo Ništa. Možeš ići. <laughs> <je. laughs> uh, Ni takvi problemi uh gdje ljudi imaju problema s kapitalom, se naravno u često dešava I nekakav klasičan primjer bi bio, idem ja otvoriti lokal, doći će mi pivovara, znamo svi koja, mm. daći će mi ne znam kakve pare, onda ću se ovu vodu uzeti, oni će mi isto dati pare, Osim. onda bom nazvao ove iz Coca-Cola, oni će mi isto dati pare, i naravno kava, ja, ja trošim, Znači, nemaš niti jedan parametar po kojemu će ti ljudi mogu izračunati koliko ćeš ti potrošiti. Jer danas rijetko di imaš novce unaprijed. Dakle, imaš novce na potrošnju. A ti imaš u džepu 10.000 ti bi tvorilo lokal sa ono janjećom i, i, i kožom na stolnicama, ne znam šta. Grozno. A, mislim, iskreno, mi imamo nakaradni sustav. <laughs> to ja, ja ga tako gledam. One, one. Jer uh mislim da, ajmo reći, taj dobar dio u testa, u biti uopće nije shvatio koji je njima klijenta. E, njima je klijent ta pivovara, duhanska industrija, kava. O, oni za njih rade. Oni ne rade za njihovog ko, konačnog potrošača. I zato imamo tu razinu usluge i ovo tako da. I to je nakaradni sustav, to je naopako. Mislim, ja znam toliko primjera stvari ko, mislim, uopće ne smijem to reći ovdje, ali Ljudi uopće ljudi ne razmišljaju, znači vidi samo tu cifru koju im neko kaže i to je sve šta vidi. A šta je o backgroundu, brate? Znači da ti taj proizvod uz ugovor dobiješ po 40 eura, a kupiš ga tamo 200 km daje za 10, ali ti je bitno da si dobio, <laughs> jel nemaš love ili jednostavno želiš kao želiš iz znači dobiješ I Ti si dobio, start, ti si ne. dobio kamat, kredit si dobio. Ne. Evo, mislim, ja mogu konkretno reći, mi sa surfom nikad nismo uzeli nikakav taj sponsorski uopćelec. Ja ne želim od neke cuge sunco bran, Ja želim od surfa sunco bran, jer mi to puno više znači u kontekstu brenda i snage brenda, nego Brr. ne znam koliko uopće mi od A je li ima cuge u surfu? E, ima. Sopcama, jel? to Da, ono, i to post-mix, ono, najčešće, jer u biti radi ambalaže mora čašu, ono, ne. Da. Da, i s time isto dosta velik problem na tržištu, ono, ne možeš nam Najveći igrač na tržištu ne želi dat. Čaš Fosmix aparate. Aha, aparat. Da. Jer žele gurat bočice i limenke. Mm -hmm. Ne znam da li je istina, ali navodno franšizer, to je isto franšiza. Da. O, ovaj, core biznis mu frižideri neke ozbiljno da tu nisam znao ok nas dva znamo o kom ali a reci mi aha znači tamo gdje ide cuga ide posebna čaša da i, i, da, i, i mora da. biti za mislim a da to je, to je opcija a? da a šta recimo ako evo mislim na sastavku. a šta recimo ako imaš neko piće koje se tako nazove a ne, ne, stavim ja. Ja, ja volim independent brandove, ona, ne. A voliš, a? Da, da, i vidio sam da u zadnje vrijeme dosta dobro rezoniraju sa publikom, ona, ne. Mislim, ja, ja imam super ideju, ali dobro, ćemo to tome mm. poslije, nećemo. ćemo o tome. A s čim se još baviš osim, osim, osim tema? Pa vidi, ja sam se u biti zadnjih, ono, par godina, skoro pet godina, dosta posvetio tom konzultingu za franšiziranje, ne. Kako smo je bili teoretski baš, ono, pionir franšiziranja u Hrvatskoj i uh, više manje smo učili kroz trial and error ovaj. <laughs> principe, osim knjiga sa <laughs> no, Nekako, znaš, ko što su dolazili u surf, pita da li mogu otvoriti oni isto takav koncept u nekom drugom gradu. Kad smo progurali uh, franšizu kao nekakvu ideju poslovnog modela i tako dalje i dokazali. Onda ti ljudi počnu dolaziti pa te pitaju, e a kako da ja franšiziram? Ono, ne? Da. Ja sam tu shvatio ja, ću je ono, bolje to odraditi kako treba nego te neke ono kafanske, ono da tako kažem, ono to, tako, ipa onda i ja. I onda sam napravio baš ono zasebni projekt, gdje u biti sam posložio jedan sistem gdje klijentima odradimo cijeli franšizni model od početka do kraja. I onda im pomognemo ih hlasirati na tržište, pomognemo im sa evo, franšiznim brokerima kad ih treba pospajati i tako dalje. Tako da, ovaj, evo, otprilike preko 50 brendova smo odradili u zadnjih... Wow. Tu smo tektonski pomak napravili u kontekstu hrvatske franšizne industrije iz razloga što smo mi do tada bili među zadnjim zemljama u svijetu po udjelu domaćih franšiza u franšiznoj industriji. I onda smo kao rekao, neko je morao podijeliti to znanje i nekako iskustvo i tako dalje. I to je dosta dobro ovaj, primljeno. I meni je drago, znaš nekad, nekad grajiš proizvod, nekad grajiš brand, nekad grajiš franšizni lanac, ali u biti graditi cijelu industriju iz nula. i neki, ono, Spre, no, no. super. super imaš neki, ako smiješ reći, neki ono, dobro, baš ono top primjera? Pa da, ima ih dosta, ono, ne, znači, ne znam, iz F&B konteksta, primjerice, uh, Fish Delish nam je klijent, ne? Mm. Uh, izvrsno, ono, znači, to je priča koja, e, e, maleni stand-alone objekt Samurtera, koji danas ima 17 lokacija, od toga jednu u New Jersey. I trenutno se radi baš divu za Afričku republiku. Wow. Evo, to je jedan primjer. Uh, pa ne znam, onda su tu popratili... I nekakvi drugi brendovi, tipa Tunaholic iz Poreća, e, Fish House e, od Jasmina Harule, šef Jasmin Harul, znači to su sve naši klijenti i, i tako dalje, ono, ne. Onda imamo nekakve primjere poput, e, evo, iz Zagreba, e, kompletno drugčija industrija, Friendly Fire, znači to je koncept, e, gaming koncept, uh -huh i sports u biti je gaming kafe ono što je neko još ono kad smo bili klinci su postavili takvi koncepti ali idemo dalek... kao lans to to da sport, eto znači imaš unutra ne znam kompjutera i sad ono ekipa dođe i gejmaju, ono ne i to bude nevjerovatna atmosfera i nevjerovatno dobro koncept posložen i David koji je vlasnik koji je to posložio to je ono stvarno ono top napravio on mi je isto evo <laughs> tu sam čak ono nekakav equity partner na kraju završio u tome jer mi je toliko simpatično sve to skupa bilo da ono i ok, business wise ono enorman potencijal. I ovaj, evo tu je isto jedan zanimljiv, znači koliko je sad isto jedno 15-16 uh, objekata franšiznih i to Hrvatska, Bosna, uh, Austrija, uh, sad je potpisana Slovenija i pazio Meksiko. Znači, u Meksiku je otvoren Friendly Fire, s time da je potpisan uh, uh, ugovor na 30, uh, na 30 unit deal. Znači, ovo je prvi od 30 koji je sad otvoren. Znači, za nekakav maleni mikro brendić iz nekakve Hrvatske, ta franšiza u biti otvori put ka nekim stvarima koje čovjek ne može zamisliti. Pa da, da, da Tako da to znamo, spisala muzej iluzija. Ono, da. Izvrstan primjer gdje je u biti, ono, na kraju završilo da je Private Equity fond ušao u, u, u nešto što je franšizno. Top. To mi je sjajan koncept. Vrhunski koncept. To je fak dobro. Da. Ono, money machine, izvrstan, zabavan, jednostavan. Ono, da. Top. Tako da, i ono, bi super odrađeno od strane Invere kao, kao fonda baš sam kad sam bio prošle godine, ja mislim smo bili u, u, Vegasu gdje je sad najveći. Znaš, u jednom Vegasu na stripu je muzej iluzija koji kreba iz će... e, šta bi rekao da ti dođe neko na konzultacije za franšiziranje krompirića? Ne, ne, ono. <laughs> Profesionalno. <laughs> da Da, da, mačka. da. Ne bi se začudio, ali okej, okay, ono, bilo bi mi Ja mislim da uvijek ima prostora na tržištu, znaš. Tako da, ono, ja Da, A koliko, bi... koliko, ima, koliko ima lokacija u Zagrebu? Koliko? E, Niti jednu. Niti jednu. Na, Imali smo jednu na ovome kako se zove, na Ilici. To je bio prvi franšizer. Tamo kod trga ono. A, znam, znam. Da, da. On je radio tada 1400 transakcija. To je bilo ovdje. Ali tad mi nismo znali baš previše šta radimo imali smo iznimno loš fraš izbor <laughs> <laughs> i tako dalje i to je u biti onda smo ovaj došli u jednu situaciju gdje smo rekli bolje pješ svojim putem mi ćemo svojim i to je isto ok a šta se dogodilo sa zagrebom zašto najviše nikog? pa vidi zato smo se mi uh, fokusirali jako puno na obalu jer smo shvatili da nam nevjerojatno dobro rade oni maleni štandići Znači oni naši maleni štandići ti u sezoni na prave lokacije lokaciji rade po 350, 450, 500 transakcija na dan. Wow. E, i to govoriš na, na plaži u centru grada, ovi mali, manji grada. Maleni grad. na plaži. To zna napraviti, ono, to stvarno nema širo. Tipa, ne znam, lokacije u Primoštenu, na Čijovu, tako. Da, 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 da. I to je super jer je to jednostavno turnkey, znači oni dobiju gotov objekt, nije da moraš uređivati, tražiti lokacije. I to je nešto što se lako replicira. Da, Jako ti je teško raditi, pogotovo u Europi sa tim fiksnim lokacijama koje su ono u centru grada koje moraju biti taj pedestrian area, ono ljevo, To je ti je jako teško replicirati. Jako je visok rizik. Ono, ne? I mi ti bježimo čao od toga. Znači... I to je ono što sam ti rekao, da se uprofilira taj brand upravo u ono, eventi, plaže i tako dalje. Jer tu znamo da radimo jako dobro sa fiksnim objektima, tipa tako nešto, ne samo trgovački centar, nego i ovaj nekakav street front i tako dalje, mislim da nama naš meni nije dovoljno dobar. Znači, trebali bi ga realno širiti. A onda se diraš u core brand. Znači, treba biš ubacivati, to smo probali, sad nešto testiramo po njemačkoj i tako, znači, treba biš taj hamburger ubati, treba biš ovo, onda to više nije to. Znači, još jedan od brendo. Točno to, da. I, budimo realni, kompliciraš dosta situacije. Stari, jaki hamburger, gle, već roštilj. Tražiš negdje pet. Tražiš dodatnog čovjeka. Kad je on to kupio, on treba negdje sjest. E sad ako sjedi za hamburger, samo više ne paše ovo. Jednostavno onaj... ne Da, da, da. Pokušavamo da, da. naći rješenje, ono i tako dalje, ali iskreno uopće... Da, Mislim da, da... Ok, tražiš, ali nije da je potrebno. Neću zabrajeti, reko si mi na početku da ne pikaš na nešto što funkcionira mm -hmm. jel to baš uh, apsolutno se slažem s time ako nešto funkcionira mislim razumijem da uvijek želiš ići naprijed i nešto probati, ali čemu mislim ne ne stvarno zanimljivo je to jer misliš pogotovo današnje u današnjem svijetu sa ovim it elementima ono kako bi rekao konceptima brendovima stvarno stalno misliš da nešto mora napredovat ne? da al ja mislim da je to dosta ograničeno na tu industriju. Ne? To sam shvatio po putu u zadnjih 15 godina. Jer ja sam bio taj koji je stalno nešto novo izmišljao sa tim surfom. Ajmo ovo, ajmo ono. A, ok, neke stvari su se pokazale dobre, ali većina njih u biti nije. Uh -huh. I svaki put si trošio novce kad si to radio i kompromitirao x stvari i trošio enormno puno energije. U suštini, ono, meni se čini, barem, ne, možda sam ja ali moj dojam je kad si pogodio koncept, onda ga tu zaključaš i onda ga skaliraš. Tako. I to ljudi ne mogu nikako shvatiti. Čak mm. i meni dugo <laughs> Evo, dakle, ti primjer, mm, ne znam, mi smo 2013. Jer ti svi nešto oko kodaču, a, tehnologija, a, a, ono, zdravlje, ljevo, desno, onda smo bili uveli taj kao air fryer kao tehnologiju. Da, to niko nije znao šta je. No, mm. Mi smo ti neki šveđanima to razvijali, pa se morao kretati ne prebrzo jer slomi pa To je bilo kompleksno za poludit. Mm. Da ne kažem koliko skupo. Napravimo blind test. Jedno krompiriće, drugo krumpirića. Ovo iz ulja, a ovo je iz airfryera. Ljudi odlično reagiraju na ovaj iz airfryera. Oh. Bingo, je. tek sad ćemo. <laughs> no, ovaj... I mi to uvedemo. Otvorili na korzu u rijeci taj objekt. Bor, težki je. Zakaj? Ne, ena je, vsak ti probaš še enkrat, pereče. Če ti traži poez 250 gramov iz aeroporaba, ne moreš do kraja pojesti. Ker ti masni sol, ono što te tera, da ga učiš na još, to suho, to neidi. In ljudje so ti zelo brzi, ne, imaš onaj zulje. Ne, ništ, ne, težko te je. Traš, tu smo bar. Kom bi vogel, če pa bi pao na pamet, da proba? Pa Na blind testingu, po, naš ono, mi probavamo deset vrstavina, pa ne popijem nikad cijeli čaš. Osim ako bi se neke potpuno sviđalo. Ja. Ali u suštini tebi je bitno da li on može pojesti cijeli i da li će nakon cijelog skoro biti za još jedan. Skoro, da, da da, da, Aj, da, da. To je ono što gada. A neke, nešto slatko, jeste to uvodili? Si probao? a jesmo. Imali smo jedan od luđih proizvoda i kad <laughs> imali smo ovaj, pomfrisano telo. To je mene profina. Ja to isto znam dan danas. Kad nisam na djecu. Pa, Bilo je dosta ludo jer ovaj, mi smo se zrvali sa time i taj element slano slatko ono ima, ima smisla. Ali profil ljudi koji su bili kupci tog proizvoda je bio vrlo zanimljiv. Manči se. <laughs> <laughs> Došli bi znali kad bi ušao unutra, po šta je došao. <laughs> no je dobro, je mislim, ali opet si ponudio, znači imaš za svakog... Pazi, imaš 12 tumaka, imaš dva klasična i imaš da. još na no telu. Da. Bilo je zanimljivo, ono, čak, su ono, čak su neki mediji pisali, on kao koji ljudi proizvode ovo, ono jasno. Ali on je imao tu neku priču iza. Jel' si ga ostavio, nisi? maklom se. Ne. Ma bilo je tu prvo, nešto Uh, temperatura pofrija, termolabilni nutela, pa se stvara ono ulje, pa ono, to su problemi. Pa onda ti, naš, kako bi rekao, ako je neko ko sad, naš, ima potrebu radi mančica, njemu mu sve dobro. Da. Ali neko ko naruči to ovako, onda, naš, nije mu to dobro. Da. Pa ko s karamelom, I kako, kako ono izgleda, recimo, tvoj jedan dan? Kako, ono, kak, kak furaš je to, kojim si džiru, Pogledaj, ja ti se ono u biti relativno rano budim jer spavam ono ko ono, u deti pa gotovo. I ovaj... Sada onda ono nešto tamo izvedeš psa van. <laughs> e, <laughs> Poglaš po nekakve mailove i slično. I ovaj... Ti ništa onda u ured. U zadnje vrijeme sam dosta u autu. Prije sam bio u avionu, sad sam u autu. E, najčešće tako dosta tih sastanaka odrađuje, moram, ono, ne. Jer se nađem sa ljudima, moram pogledati koncept koji neko planira franšizirati, ne. To u zadnje vrijeme sam se i tog business brokerage uhvatio tih uhodanih poslova sitnih koji se prodaju, jer mi je to jako mm, slično sa franšizama, da li prodaješ franšizu ili uhodani posao ti vrlo slično. Mm -hmm. Tako da, tako i onda ono čisto u uredu naš, brdo mailova, Excelica, ova, ona i tako dalje prije to izgledalo puno drukčije. ono, stvarno, ono, tak, prije korone i poslije korone mi se baš promijenilo. Da, prije na, prije Vidite, ono, 2019, ja sam imao 60 let, ovakve godine. To je teško, za, to je stvarno ono, kako bi rekao, doslovno ljudi, m, kako bi to rekao, misle da je kliše, ali zaista doživiš onaj element kad se probudiš, ti naši ide si. On. Znači, on, baš nikakve ideje. Ni sam še, ne znaš. na Sjećam se, to jedno putovanje je bilo, kreo sam Zagreb-Frankfurt, iz Frankfurta za Johannesburg, jer smo dole imali otvaranje surfa, kao trening treba odraditi. E, onda sam tamo išao u Pretoriju, iz Pretorije u Cape Town, pogledati još dvije sljedeće lokacije za otvorit. I onda sam od tamo išao za Pertu, u Australiju, iz Pertha u Sidni na trening i otvaranje još jednog objekta u Australiji. I ja sam od tamo rekao, sad jedan doma, na šta, staću uz u Dubai da posjetim franšizera koji već radi. To ti tako. si kompletna ludnica. Čovječe. Ja. A familija je to? U familiji je super, ono, odlično, ne. Mislim, to je bilo krvavo čovječe kad se to... Ja, ma, to ti je svašta bilo, to bi mogo pričati, ono, ne. mogla, imam super, ono, Anja je top of the pops, ona je inače brend odradila i ona, bavi se brandingom. Stvarno je ono ne zato jer nije bolja polovica, nego zato jer je stvarno ono doktor, mm. uh, kako bi rekao, polutalijanka je, mm -hmm. uh, studirala je u Milanu i napravila MBA za biznis design u Milanu i ona je jedna od rijetkih koja razumi u kontekstu dizajna da u biti ti moraš napraviti dizajn koji prodaje, a ne koji je art. Art je art. Uh -huh. razumim, i jako dobro razumije, aha, koliko boja može biti jer ti to trošak u proizvodnji i tako dalje. Da, da, sjajno, sjajim. sjajim. Na, tako da ona, ona dolazi isto iz poduzetničke obitelji pa onda je to normalno. Znaš, nije, nije ono ništa Da, ona, da. ne da. Uglavnom sjajim. tako da to ti to, a gledaj, zna biti kuvi potu kad imaš malo dijete, ovo ono, sad, znaš, ne znam, malo ti je nešto bolesna temperatura, sve nešto na pol, ti moraš ići na avion jer moraš ići u Gruziju, ako što znam. Kužim te da. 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 Ali ok, ja ću ja se stvarno ne bunim na to jer u biti je bilo izvrsno, bilo je full dinamično i za taj dio života to bilo top. Mm. I uh, kako bi ti rekao, prekrasno je što poznaš toliko kultura, mm -hmm. ne na onaj turistički način, nego, znaš, tebi franšizer postane ono, prijatelj, kojiš mi. I ono, kod njega doma, ono, stvarno vidiš kako oni žive, ono, ne. Vis a vis vina, ono, Gruzija, naš u Gruziju i još govorim, uh, čime sam, sa <laughs> sam Mate Janković, i se ne kaže, ja, ono, tu je, u Gruziju ti bili ono, ne znam, ni di je to, ono, ne. I meni uh, ti si stvarno, ja, ja kažem, šta, to ti je koljevka vina. Da. I onda, ja, ja sam došao i jo, ja, super, ono, ne, ne autoktonih vrsti, ono. Pa. Ma, čudu, čudu, ja sam bio u Oxfordu na, na sajmu vina, čovječe, kad su ovi izletali, mislim, stvarno je bilo nekih čudnih sorti, čudnih vina, ali ove neke, ono, mainstream njihove stvari, pf, bježi čovječe, ludnica, ono. I... I to ovi što ima onaj najstariji ili najveći podrum, najveći podrum, je li tako? Ne, oni su, ono, Moldaviji. Moldavija, da da, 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 da. A ovi su ta, ono, kao ona, ka, koljevka, vina, ono. glavno, ja sam pričao sa tim franšizerima tamo i tako dalje. Evo ti čisto jedna zanimljiva anegdota u kontekstu ovaj, hrane i pića. Mm -hmm. Bili smo, ovaj, sad su oni imaju neki čača, to zovu kao rakija, neka njihova, pa onda prvo to, pa vino, oh, dravice. Aj, sad smo ono za stolom nas, ne znam, možda sedam, os, deset, tako negdje. E, oni, ti obožavaju te zdravice, znaš, kao mm. ono. I onda se svaki od njih digne, a u prosjeku priča jedno 5 do 10 minuta. Ne, I što sad, znaš, ide red prema tebi. Šta da pričam 5 Znaš, ne znam šta bi rekao. <laughs> Show. Uglavnom, nisam to htio reći, nego ovaj, zanimljivo je, i ja kažem, zadnji put mi ovako bilo dobro u San Sebastianu, u Baski, ono, ne. I ovaj kaže, pa znaš ti da smo ti mi isti narod? Ja molim, on kaže da, znači sela u Baskiji ti imaju gotovo identične imena sela u Gruziji. I oni ti isto imaju tu neku svoju, ono, nije ni abeceda, ni ćirilica nešto tamo čudno. I ovaj, prezimena obitelji su isto tako. Izgleda da su se oni u jednom trenutku razdvojili, ovi ovaj su završili u Baski i ovi ovaj su ostali tamo gdje je Gruzija. I ovi ovaj imaju ono top hranu, ovi ovaj su ono koljevka, vina, ne, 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 ne. Ja ne znam da li to je to istina, ne, ali on mi je tako ispričao, ono ne, da ima neku osnovu, ako su stvarno imena sela ista i tako da. Ne, raz, ne raz. <laughs> Tako da evo, to je ono stvarno divno kod tog posla, kad tako putuješ, popoznaješ takve stvari, skuriš ovo ono na jednoj drugoj razini. Ono da. A kako gledaš, evo, zadnje, zadnje pitanje prije odjeve, kak ti se čini sad, spomenuli smo ekonomiju na početku, kako ti se sad čini, u kojem smjeru svijet ide? Uf. Ne. Pa ne, ono, prvo što moram reći da sam baš ono, ozbiljno razočaran ono, u svijetu doslovno. Znači, ne mogu i raditi, da mi baš ništa nismo naučili. Da, <laughs> u ovo vrijeme, da, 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 da. I stvarno svih kao neke racionalne odluke donose u retrospektivi kad pogledaš kompletno i racionalno. Tako da, ovaj... Uh, <laughs> Evo, stvarno sam nekako nestretan, ono, u obziru na cijelu situaciju, u kontekstu ratova, ovoga, onoga. Pa je cijela ta COVID situacija je ne, toliko nevjerojatna danas u retrospektivi, da, ne znam Od ono, od slobode govora, kre, to je bila kompletna ludnica, ne. Stvarno se ono, nadam da će se nekako ljudi osvijestiti ono, i vratiti natrag na nekakve ono normalne puteve ovaj, ona, konstruktivna, ne, bluči, ekstremi, naš, ono, konstruktivne, ne, ti ekstremni, od uh, Volka do, ne znam, sad ovih tamo, pa to, to više ne znaš di si šta, Izgubio to, se zdravo razum. Malo se, izgubio, se stvar pogubilo, ono, kada se kompas počeo kretati, više ne znaš ono kamo je šta. E, s druge strane, vidi, ona tehnologija stvarno lijepo napreduje, ne? I, i, ono, pozitivan element mi je strašno ovaj AI. Posto mm. Postao sam heavy user ono, AI-a i stvarno mi pomaže oko brdo toga. Apsolutno, I vjerujem da će jedan dio rješenja za budućnost biti u tehnologiji. Banalan primjer, ne znam, pred dva tjedna sam bio u Rimu i onda mene zanima sto stvari. Oni se imao nikakvog vodiča ni ništa, ano, ne. I sad ja, ono, ne, Ja ga Đuro zove. Okay, kako su oni školovali te svoje arhitekte? I onda ti on kaže, gledaj, tako, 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 ne. Slikaš neku poču na latinskom, on ti prevede. To je to. Yeah. tako da ono, stvarno ono, polažem nade u, u smjeru e, e, toga i kako bi rekao ono, ok, valjda ono uvijek imaš te nekakve faze gore, dole, ljevo, desno i stvarno se nadam da sad iz ono preokretnatak prema nekakvoj normalizaciji, ono da, da, da prestanemo više brijat i sa agresivom i s onim, onim i tako dalje sa bilo kakvim ekstremima i to, to ti je moje mišljenje i stvarno se nadam da će ekonomija izdržati da. Znaš, ja sam već mislio da će biti strašna recesija ono, vis vis-a-vis covid -a i, i, i kako je to sve bilo napravljeno. Na kraju nije završilo recesiji, ali je završilo sa strašnom inflacijom. O, ovaj, tako da, ok, vidi što god se dogodi, ako ću biti iskren i realan, prilike su uvijek tu. Znači, mi smo surf pokrenuli taman kad je kretala ona odvratna kriza. Stvarno je bila odvratna. Užasna bila, užasna bila. I čak sam u jednom trenutku izvadio nekakvu statistiku u biti koliko ultra uspješnih firmi je u biti pokrenuto za vrijeme krize. I u biti nevjerojatno puno. Tako dakle, da i u tome može biti nešto pozitivno ako dođe do toga uopće ono, ne. Je, mi smo imali ljude ovdje koji su covid-u pokretali uh, ili su postali ne, dio neke priče. Da. Pa evo, na kraju za 3-4 godine se ispostavilo zapravo da su donijeli jako dobru odluku. Da, tako da bez obzira šta se događa, ja mislim, opet glupo se sad ono zamara s time do mjere da kažeš ja dižem ruke i tako dalje, nego baš onda treba tražiti prilike. To je 100%, to je jedan element. Drugi element, ono što vidimo u ovom zapadnom dijelu svijeta, znači ne samo Hrvatska, nego i Europa i Amerika i tako dalje, vidimo da ta baby boomer generacija je ono definitivno sad ono u mirovinu ili pred samu mirovinu e, i da će se tu osloboditi enormno puno prostora u biznisu, razno razni. I tu ti se događa nekakva smjena generacije, tu će biti jako puno mm. Naše neke pozicije su jako dugo držane bile. Da, da, Znaš, i sad čuj, ono, pogotovo u SME sektoru, i sad, znaš, djeca ne žele preuzeti to, ono, ljevo, desno, može se doći do, do, nečega što je prije bilo nezamislivo. Ne? Zamislio, ona. Da, mi, mislim da ovaj generacija, ti, ti si malo, malo si stariji od mene, ali mislim da taj dio, znači poveznica, recimo 80-ih do 90-ih, da je to, mi smo sve prošli. No. Ono, I rastli uz tehnologiju, odrastali i sve te stvari. Mislim da, mislim da je, ono, da, da se baš dobro piše u kontekstu sposobnosti tih ljudi. Sigur. A dalje će vrijeme pokazati, vidjet ćemo. Tako da, Andrija, uh, hvala ti puno. Bio se divan gost. Hvala te. Odjelio si stvarno ono zlata vrijeda informacije. Uh, Znamo da imaš i da si imao i online predavanja i predavanja na prodajnom mindsetu. Ili tako? Mm -hmm. Uglavnom, ljudi, slušajte, pratite. Uh, od Andrije se stvarno može jako puno naučiti. To je bilo samo možda sat i nešto uh, kratke edukacije. A subscribe te se, pratite nas i dalje, bit će još divnih gostiju, tako da, eto, vidimo se. Živjeli. Cheers.